je COVID religija, to znate. Ovo nije pandemija, to je COVID religija. Imamo velike svećenike, naše stožeraše, vrhovnog svećenika Plenkiuna i imamo vrhovnog Boga koji su tona. Oni koji prihvaćaju uz tu religiju, oni su se odrekli Isusa Krista. I zato želim reći vjerskim vođama ovdje u gradu Zagrebu, nadbiskupu, stidi se, odrekli se Isusa Krista. Stidi ostali vjerski vođe koji nagovarate svoje narod da se klanja se pomi i ovim demonima, odrekli ste se Isusa Krista i nagovarate se cijepi. Neka vam bude ova pjesma himna, ja ću se odreći autorskih prava. Naš stožer, na čelu s Božinovićom zvanim Pendrek, nek se pušta svaki dan. Bračni ljudi su ustali, ovim svijetom zavladali i laži nam plasiraju, hoće da nas čipiraju, serviraju laži svoje, bolesne i mrtve broje, na sva zvona o tom zvone i šire strah od korone. Korona, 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 zvone nam na sva zvona, svakog dana to glavna je vijest, finansira je Billy Gates. Uzeli su nam slobode, sve nas kao stoku vode, narod nema pravo više, čak ni slobodno da diše. Do nas prema družba ova, bit će gladi i ratova, stalno mute bistre vode, cijeli svijet u propast ode. Korona, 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 zvone nam na sva zvona, svakog dana to glavna je vijest, finansira je Billy Gates. Pa stvarno je to griješna klapa, a uzdiskao je i papa. Neće vjerovati Kristu, vas predaju Antikristu. Sve to tako mora biti, riječ se mora ispuniti. Kad odbacujemo Boga, doći ćete pod vlast zloga. Korona, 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 zvone nam na sva zvona, svakog dana to glavna je vijest, finansira je Billy Gates. Ovi što nas sada lažu, primiti će Božju kaznu, usred paklenih okova, gorjeti će vijek vijekova. Sada želim vas pozvati, Kristu odmah se obrati, on će zloga pobijediti i kralj vječni on će biti. Korona, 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 zvone nam na sva zvona, svakog dana to glavna je vijest, finansira je Billy Gates. Korona, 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 zvone nam na sva zvona, svakog dana to glavna je vijest, finansira je Billy Gates. Hvala.